Četvrtu godinu za redom kroz različita događanja, izložbe, promocije knjiga, premijere filmova i koncerte, manifestacija Hrvatsko proljeće središnje Bosne pridonijeće boljem upoznavanju s kulturnim tokovima u Bosni i Hercegovini, ali joj je i važna komponenta čuvanje i podsjećanje na kulturnu i tradicijsku baštinu hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Manifestaciju je otvorio predsjednik Županijskog odbora HDZ-a BiH Središnja Bosna Nikola Grubešić, koji je pozvao sve ljude, bez obzira na naciju, vjeru, svjetonazor, da posjete neki od 17 događaja koji će u sklopu manifestacije biti organizirani u 15 općina Središnje Bosne. Prije svega, ja sam večeras ovdje ponosan i kao predsjednik Županijskog odbora Hrvatske demokratske zajednice, što je naša mladež, zajednica mladeži, organizirala ovako jednu lijepu izložbu, jedan lijep događaj u okviru Hrvatskog proljeća za 2017. godinu, koje je evo već postala i tradicija, a i mislim jedan od najvećih kulturnih događaja na području naše županije, a i šire. Koordinatorice cjelokupnog projekta su Glorija Lujanović i Irena Mrnjavac. Ovo četvrto izdanje, dakle nikad brojnije, završit ćemo 2. lipnja u Vitezu, 15 općina, 17 događaja sve zajedno, dakle nastavljamo nakon ove izložbe u Bugojnu u nedjelju, gdje ćemo promovirati novu knjigu našeg autora, odnosno novinara i publiciste iz Viteza i Središnje Bosne, gospodina Zvonimira Čilića, knjiga koja nosi naziv Ljudi i vrijeme. Dakle, projekt traje evo skoro 4 mjeseca, ulaz je besplatan na sve događaje. Evo, nadamo se da će se što veći broj publike, kako i Županije Središnja Bosna, tako i svih općina u kojima ćemo gostovati, odazvati. Članica Društva povjesničara umjetnosti Hercegovine Ana Filipović je izložbu dijela članova Društva hrvatskih likovnih umjetnika u Federaciji BiH predstavila kao događaj na zavidnoj razini. Mi smo društvo koje usko surađuje sa Društvom hrvatskih likovnih umjetnika u Federaciji Bosne i Hercegovine. Većinom organiziramo zajedničke izložbe, radimo zajedno na projektima. Nedavno smo otvorili galeriju Rondo u kojoj radimo zajedno. Društvo se bavi zaštitom kulturne baštine te upoznavanjem ljudi općenito o baštini i onome što nam ostaje i onome što bi trebali čuvati kao naše nasljeđe. Tu se nalaze radovi članova našeg društva. Ukupno su 34 rada. Uglavnom se radi o slikama. Ima nešto i skulptura, raznoraznih tehnika ima likovnih. Hrvatsko proljeće Središnje Bosne se nastavlja 31. ožujka, dakle u naredni petak u Jajcu, monodramom Joška Ševe, Govorite li hrvatski, u Domu kulture u 20 sati. Yeah!